Dana 14. rujna 2020. godine u općini Križ održana je svečana sjednica Općinskog vijeća općine Križ u povodu Dana općine 14. rujna. Bila je to prilika da se prezentiraju projekti i programi općine Križ koji su u tijeku i koji tek slijede. Radili smo punim kapacitetima između 20 sjednica, radilo se dosta na komunalnoj infrastrukturi, na uređenju po mjesnim domovima, dakle uređenje društvenih vatrogasnih domovima, bilo je dosta asfaltiranja cesta, bilo je uređenja dječjih izgradnje i dječjih igrališta, nastavak izgradnje na novom dječjem vrtiću i ono što je na neki način kruna ove svečane sjednice, to je namjeravani zahvat jedne velike multinacionalne kompanije, a radi se o Lidlu u našoj poduzetničkoj zoni Križu. U svakom slučaju imamo još osigurana sredstva u Zagrebačkoj županiji i nekoliko potpornih institucija gdje smo u obvezu realizirati nekoliko projekata. Radi se o asfaltiranju nekoliko ulica, radi se na uređenju parka ovdje u Križu. U planu je još nekoliko zahvata po mjesnim odborima, isto tako na društvenim domovima, izgraditi vrtić i time ćemo na neki način zaključiti ovu godinu. Planova je puno, projektno-tehničke dokumentacije, radi se intenzivno i na dovođenju još nekoliko potencijalnih investitora na našu poduzetničku zonu. Svečanoj sjednici nazočili su brojni uvaženi gosti. Ovdje na području općine Križ imamo izuzetno dobro razvijenu poljoprivrednu proizvodnju, kako u dijelu stočarske proizvodnje, ali isto tako vezano za trajne nasade u voćarskoj proizvodnji. Nadamo se kako će novo programsko razdoblje 2021-2027 omogućiti i ovdašnjim poljoprivrednicima realizaciju izdašnih EU fondova, ali i u dijelu nacionalnih sredstava mogućnosti za njihov razvoj i napredak. Najsvečaniji dio sjednice bila je dodjela priznanja općine Križ i zahvala općinskog načelnika. A kako ove godine početkom lipnja nije dodijeljena plaketa Josip Badalić zbog nepredviđenih okolnosti izazvanih epidemijom COVID-19, ista je sukladno tradiciji koju općina Križ njeguje u suradnji s Filozofskim fakultetom Sveučilišta u Zagrebu ipak nastavljena. To mi zbilja puno znači jer dosta je neočekivano da netko izvan matične ustanove, izvan fakulteta prepoznaje trud i to na studiju rasistike i veseli me što sam dijelom ove prekrasne tradicije. Zahvale općinskog načelnika ove su godine dobili Mario Matanić, zapovjednik vatrogasne zajednice općine Križ, stožer civilne zaštite općine Križ, Blaženka Hodak te Mira Žoteković. Svake godine uz dan općine Križ dodjeljuje se i priznanje općine Križ 14. rujan, a povodom obilježavanja 50 godina rada te u znak javnog priznanja za doprinos razvoju i ugledu lokalne zajednice, informiranju građana općine Križ i okolnog područja ove godine dodijeljeno je obiteljskom radiju Ivanić. Mi smo uvijek tu negdje, ali nikad se, da tako kažem, ne ističemo posebno, uvijek u pozadini prisutni, ali ne nametljivi. Barem ja tako to mislim i nadam se da postižemo to. Ovogodišnjim dobitnicima priznanja i zahvala općinski načelnik čestitao na doprinosu i promicanju općine Križ u nadi da će im to biti poticaj za daljnji dobar rad koji će služiti za primjer mladima.